Održan je sastanak pregovaračkih odbora vlade i predstavnika sindikata o sklapanju novog temeljnog kolektivnog ugovora za službenike i namještenike u javnim službama, te sklapanju izmjena i dopuna kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike. Evo detalja. Počeli su novi pregovori sa sindikatima radi reguliranja pojma i definicije plaće, ali i dodataka na plaću. Na prvom sastanku bili su predstavnici javnih službi, a zatim je uslijedio sastanak s predstavnicima državnih službi. Paralelni je to proces pregovora sa sindikatima kako bi se sve odredbe iz temeljnog ugovora i kolektivnog ugovora uskladile sa novim zakonom o plaćama. Što znači da bi za svih naših nešto više od 244.000 službenika u državnoj javnoj službi te uredbe bile na snazi za plaću u ožujku s isplatom u travnju. Što smo se danas dogovorili sa predstavnicima jednih i drugih sindikata? Da nastavljamo pregovore po pitanju izrade novog temeljnog kolektivnog ugovora za javne službe i nastavljamo sa razgovorima odnosno pregovorima sa predstavnicima državnih sindikata po pitanju izmjena i dopuna kolektivnog ugovora. Napomenuo je da je kroz korekciju koeficijenata za povećanje plaća predviđeno 850 milijuna eura. Ali i kako nema potrebe za novim koeficijentima koji su rezultat reforme sustava plaća u državnim i javnim službama vezati uz neke parametre, posebice inflaciju. Predsjednik sindikata policije daće prijedlog sindikatima na razmatranje, te smatra da će biti donesen na obostrano zadovoljstvo. Svi su vidjeli prijedloge, dakle, svi su dobili prijedloge i javne i državne službe, od nekud su iscurili, ne znam od kuda. Neki sindikati bezrazložno dižu histeriju, ljudi su na rubu, svako nešto hoće, svako nešto želi, a zapravo sve to skupa još nije uopće uobličeno onako kako mi očekujemo da bude. Nakon najave mogućeg štrajka liječnika, ako im vlada do kraja siječnja ne ispuni zahtjeve, predsjednica Hrvatskog strukovnog sindikata medicinskih sestara i medicinskih tehničara Anica Prašnjak najavila je. U svakom slučaju, ako to budemo vidjeli s naše strane da nismo zadovoljni onom što nam vlada nudi, da ćemo se sigurno priključiti štrajku. Za sada ovi preliminarni prijedlozi, jeste zadovoljni ili ne? Pa preliminarni prijedlozi, mi sa preliminarnim prijedlozima nismo bili u potpunosti zadovoljni, mi smo dali naše primjedbe i prijedloge i sad čekamo konačni prijedlog da vidimo što je od onoga što smo mi tražili usvojeno, a što nije. Na konto toga ćemo znati vam nešto opširnije kazati. Za kraj, ministar je jasno poručio što misli o najavama budućih štrajkova. Gledajte, mi smo danas otvorili kolektivne pregovore. Dosadašnja praksa, kultura socijalnog dijaloga, da dok su otvoreni kolektivni pregovori, ja ne vidim mogućnost za štrajk. Hoće li biti prosvjeda, o tome ćemo naravno pratiti stanje, ali komunikacija sa svim sindikatima, pa tako i onima koji su jučer ili prekjučer najavljivali određene sindikalne akcije i dalje traje. Uredba nije gotova, koeficijenti nisu konačni i kad 22. siječnja budu prezentirani, onda ćemo moći vidjeti odgovor sindikata. O današnjim pregovorima, ali i nekim ostalim temama razgovaramo sa Željkom Stipićem, predsjednikom Sindikata zaposlenika u hrvatskom školstvu Preporod. Gospodine Stipiću, dobra večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala. Evo, bili ste danas na pregovorima, možemo reći nova godina, novi pregovori, kako ste zadovoljni? Pa očekivalo se da će krenuti pregovori odmah poslije nove godine. Oni su na neki način isprovocirani promjenom sastava pregovaračkog odbora sindikalne strane, jer je jedan sindikat izgubio reprezentativnost, a jedan sindikat je dobio reprezentativnost u međuvremenu i onda sukladno slovu zakona moraju krenuti pregovori o novom temeljnom kolektivnom ugovoru. Dakle, onaj kolektivni ugovor koji je trajao 1,5 godina i koji je imao one 3 izmjene i dopune, on je gotov, okončan, a sada treba krenuti iz početka i zapravo ispregovarati novi temeljni kolektivni ugovor. Ponovno ćete se sastati 22. siječnja, tada bi trebalo biti riječi o koeficijentima.
Jesam li u pravu? Evo, jeste li tu na nekoj istoj valnoj duljini s vladom, možemo reći? Tu ste u pravu. Dakle, i ovi pregovori inače, ako mogu dodati, oni će biti specifični po tome što se oni odvijaju nekako paralelno. Dakle, s jedne strane mi pregovaramo o jednom opsežnom dokumentu, kakav je temeljni kolektivni ugovor, a s druge pak strane, paralelno s tim događa se ovi razgovori o novim koeficijentima. Na prvi pogled izgleda da to možda i nema nekih dodirnih previše točaka, ali nije tako. Sigurno će se dakle reflektirati, osobito dakle ako bude nezadovoljstva vezanog uz koeficijente, to vam se vrlo lako prelije na pregovore za temeljni kolektivni ugovor i vrlo brzo onda ti pregovori mogu krenuti u nekakvom i ekscesnom smjeru. Tako ovo što smo danas čuli od našeg ministra, dok traju pregovori, oni su kao zaštićeni od bilo kakove vrste akcija, osobito štrajkova. Znate, taj put može biti vrlo kratak i vrlo brzo to može i završiti sporom, tako da ja ne bih na njegovom mjestu bio tako siguran. Spomenuli ste ovu mogućnost štrajkova, liječnici najavljuju, radnici Hrvatskih voda. Mislite li da će do toga zaista i doći? Ili je to možda samo ovako neka prijetnja? Pa za sad je to samo prijetnja. Uvijek je to nekakav lanac, znate. Obično vam to krene, ja moram, dakle, malo vi ste spomenuli prvo liječnike. Ovaj puta nisu bili prvo liječnici, prvo su bili suci. Onda vam se liječnici uvijek ugledaju na suce. Onda vas se na liječnike ugledaju medicinske sestre, onda tu smo socijalna skrb i mi iz obrazovanja i to vam sve zapravo jedno drugo vuče. Mislim da ako krene to iskazivanje nezadovoljstva, a neću reći da su velike šanse, ali sigurno postoje dakle šanse da se upravo to dogodi, onda je teško vjerovati da će to zaustaviti se samo na jednom segmentu. Ja sam nekako skloniji vjerovati da je to onda nešto što će zahvatiti cijelu vertikalu. Dobro, nadamo se da se to neće dogoditi, to baš ne bi bilo dobro. A znate, da li će se dogoditi ili neće dogoditi, velik je ulog u igri. Znate, mi sada ugovaramo neke stvari, vjerojatno čak i naša generacija sindikalista više to neće biti u prilici redefinirati. Znate, kad se sad neke pozicije zauzmu, onda bi te pozicije trebale biti pozicije dugog trajanja. I zato je razumljivo da sindikati pušu i na hladno. Nama je obećano, dakle, ne samo da će naše plaće biti povećane, zahvaljujući novim koeficijentima, nego da će te plaće biti pravednije. Sad, znate, ovaj prvi zahtjev vladi je relativno lako dok ima briselskog novca ispuniti. Međutim, ovaj drugi baš i nije tako, jer tu su naravno različiti interesi u pitanju i nas sindikata, ali i resornih, dakle, ministarstava. Tako da bit će to vrlo, vrlo zanimljivo i vidjet ćemo kud će nas to sve skupa dovesti. Je li možda lakše pregovarati ovo predizborno vrijeme? Je li tada vlada možda popustljivija i darežljivija? Znamo da nam je ovo super izborna godina. Pa ja sam nešto danas, kako sam vodio taj sastanak, onda sam rekao u jednom trenutku, ali ministrima to nije bilo drago, da moramo voditi. Mislim, reagirali su tako izgledalo kao da im nije drago. Rekao sam, moramo znati da se ovi pregovori odvijaju u jednom kontekstu, dakle, približavanja parlamentarnih izbora i da u takvoj situaciji svaka vlast, ma koliko zapravo bila snažna, moćna, ona je zapravo slaba, a isto tako i sindikati, koliko god bili slabi, oni dobivaju posebnu snagu upravo u takvim okolnostima. Prema tome, oni koji su vodili računa o tome da se nekako ove aktivnosti prate, odnosno da se baš ova, kako oni kažu, reforma svih reformi, da baš ona prethodi samim parlamentarnim izborima, ja želim vjerovati da su oni znali što rade. Ali sad više to nije ni bitno. Sad smo tu gdje jesmo, sindikati trebaju što je moguće bolje iskoristiti tu poziciju, vlada zna vjerojatno koja su joj ograničenja i svakako taj dogovor nije nemoguć, ali on se neće dogoditi samo od sebe. Dakle, moguće da ćemo mi doći kroz dosta tih konflikata zapravo na kraju do dogovora. Dobro, ne znamo kada će do dogovora doći. Rekli ste 22. siječnja pregovara se o koeficijentima. Što nakon toga? Imate li vi neko okvirno vrijeme kada bi se mogli dogovoriti? Vidite, ne pregovara se o koeficijentima jer o koeficijentima sindikati ne pregovaraju. To je i danas ministar Piletić imao potrebu da nam ponovo da do znanja.
Ja nisam od tih sindikalista koji to voli brkati. Ja znam dakle što su kad se pregovara, a kad se razgovara. O koeficijentima se razgovara, možda dogovara, ali se sigurno ne pregovara. Jer kad bi se o koeficijentima pregovaralo, onda bi oni bili upisani tamo gdje je upisan predmet pregovora, a to vam je kolektivni ugovor. Znamo da to nije tako. Koeficijenti će biti sastavni dio uredbe koju dakle donosi vlada, a mi tu samo dajemo sugestije. Ipak naša očekivanja od tog 22. su dosta velika. Zbog čega? Zbog toga što nitko od nas nema uvid još u cjelinu tih koeficijenata. A kad god nemate uvid u cjelinu, vi ste u problemu, jer vi se zapravo ne možete uspoređivati. Vi ne možete vidjeti tko je prošao bolje, a tko je prošao lošije. Zato mi očekujemo da imamo dakle i vertikalno, dakle unutar obrazovanja i horizontalno sve javne službe pa i državne službe, da sve to dakle dobijemo na stol, pa da onda vidimo ono što bi rekli kome je država bila majka, a kome maćeha. I tek tada se mogu očekivati ovo o čemu smo prethodno razgovarali i neke najave akcija i pritisci i tako dalje. Sve do tada, znate, to je ono, jedan medij objavi nešto malo, pa onda mi reagiramo, pa onda neki drugi sutradan objavi nešto, to dopuni. Znate, to je sve sporadično. Ali kad bude sve na papiru, onda će se vidjeti tko je kako prošao. Kada bude sve crno na bijelo. Upravo tako. Sada malo da skrenemo na vaš resor školstvo. Evo, puno se sada govori o prehrani u školama. Grad Zagreb jučer je predstavio i zapravo ovu takozvanu zelenu javnu nabavu, zdraviju prehranu. Što kažete na to? Mislim, tu se cijeli taj projekt, dakle prehrane u školama, znamo da je ušao nažalost brda s dola i da to puno ima tih problema na terenu. Ovo, dakle, pitanje kakvoće tih namirnica, to je dakle samo jedan od problema i evo u gradu Zagrebu, hvala Bogu da je tako, oni to pokušavaju tome doskočiti, da s jedne strane afirmiraju dakle domaću proizvodnju, dakle te proizvođače koji proizvode na području, širem području grada Zagreba i da onda zapravo to bude neko jamstvo ulaska zdravijih namirnica u naše škole. To je dobro, kao što sam već rekao, međutim ja bih volio da se sad poslije godinu dana da se stvari i pošteno, dakle, sagledaju, da se vide gdje smo mi sa tim, dakle, s tom prehranom. Prema informacijama s kojima mi raspolažemo u sindikatu, to ima jako velikih problema, puno se te hrane baca, znači uopće ne dođe dakle, do onih do koje treba doći. Vrlo često to hrana nije one kvalitete koje bi trebala biti, dakle, kada se radi osobito o toj učeničkoj populaciji. Ima tu još i problema, dakle, čisto organizacijski, dakle, s podjelom te hrane i tako dalje. Međutim, imam osjećaj da političari ne žele o tome razgovarati. Oni su naprosto time ušli, oni su to na velika vrata uveli, problem je sad kao riješen. Oni, ako se i bude o tome ozbiljnije govora, vjerojatno će biti, znate, ono kad prođu izbori. Sad pred izbore trebamo samo isticati te nekakve postignuća, dakle, a nećemo gledati probleme. Za probleme će biti vremena poslije, dakle, kad izbori prođu. Pratit ćemo sve probleme i prije i nakon izbora. Gospodine Stipiću, hvala na gostovanju. Molim.